Pozdrav iz studija Glas Amerike ovdje u Washingtonu, ja sam Ivica Puljić. Današnja posebna tema govori o grčkoj financijskoj krizi. Tijekom svog prošlotjednog boravka ovdje u Washingtonu, grčki premijer Papandreou upozorio da bi se ta kriza mogla preliti izvan grčke granica i postati opasna po čitavu Europu, a kasnije i po Sjedinjene Države. Da pogledamo zašto i kako. Tijekom prošlotjednog boravka grčkog premijera Georgija Papandreou u Washingtonu, predsjednik Obama i državna tajnica Hillary Clinton ponudili su američku potporu Grčkoj u borbi protiv financijske krize. Whether in good times or in bad times. I u lošim i u dobrim vremenima građani Grčke će uvijek imati prijatelja i partnera u Sjedinjenim Državama. Papandreou je rekao da je predsjednik Obama pozitivno reagirao na europsku ideju o suprotstavljanju monetarnim špekulacijama te da je podržao da se o Grčkoj razgovara na idućem sastanku skupine G20, odnosno vodećih ekonomija u svijetu. Grčki je premijer upozorio da financijska kriza u njegovoj zemlji može imati opasne posljedice. An ongoing euro crisis could cause a domino effect. Trenutačna kriza eura može imati domino efekt, vođen visokim kamatama na posuđeni novac i za druge zemlje koje imaju veliki deficit. Tako, jedan mali problem može biti uzrok velikom u ionako nesigurnom financijskom sustavu. Desmond Lachman je bivši stručnjak Međunarodnog monetarnog fonda i ekspert s Wall Streeta. Trenutačno je znanstvenik na Washingtonskom institutu Enterprise. Ukoliko Grčka financijski propadne, moglo bi to biti zbog nemogućnosti plaćanja vanjskog duga od 400 milijardi dolara. To bi onda najvjerojatnije uzrokovalo sličnu situaciju u Španjolskoj, Portugalu i Irskoj, a tada već govorimo o dugu od preko bilijun dolara. Njemačka je predložila formiranje Europskog monetarnog fonda sličnog MMF-u koji bi pomogao zemljama iz eurozone u vrijeme krize. Francuski predsjednik Nicolas Sarkozy je ponudio Grčkoj pomoć svoje zemlje. Europljani su izgradili jedinstvenu valutu zajedno i sve zemlje koje koriste euro moraju biti solidarne. To je politički angažman i moralna obveza, ali isto tako i ekonomska realnost. Svaka zemlja je dio globalnog financijskog sustava, kažu stručnjaci. Desmond Lachman upozorava na ozbiljne posljedice ukoliko ekonomska kriza u Grčkoj ne bude usporena, osobito kada su u pitanju manje zemlje poput Hrvatske. Nemam nikakvih dilema da ukoliko se grčka kriza produbi i proširi u Europi, da će manje zemlje imati velike poteškoće da se izvuku iz problema. Grčki premijer Papandreou pokušava mjerama štednje ublažiti financijsku krizu, za što ga hvali u inozemstvu, ali kod kuće te mjere uzrokuju veliki val uličnih prosvjeda i široko nezadovoljstvo grčkih građana.